Hvala predsjedavatelju. Tražim stanku u ime kluba Centar i GLAS u trajanju od 10 minuta radi konzultacija. Naime, nakon Zakona o sudovima raspravljat ćemo, odnosno glasat ćemo i o prijedlogu zakona koji se odnosi na Državno odvjetništvo. Riječ je sveukupno o 4 zakona koji zajedno u paketu valjda predstavljaju ono što vladajući smatraju reformom pravosuđa. Iako se radi tek o prvom čitanju, ove prijedloge zakona bi trebalo odbiti, bilo bi ih sramota prihvatiti, ne samo zato što ih je osmislila politička stranka koja je pravomoćno osuđena za korupciju, već zato što je ovo doista već postalo pitanje zakonodavne i institucionalne higijene. Dragi zastupnici, o ovim zakonima glasamo svega dan nakon uhićenja još jedne u nizu mega korupcijske zvijezde iz redova HDZ-a, u čijem radu i djelatnostima naš USKOK i DORH nisu vidjeli ništa sporno. Ovi prijedlozi zakona ne jačaju neovisnost našeg pravosuđa, već dapače ih dodatno slabe, ako ništa drugo zato što će ministru pravosuđa dati mogućnost da putem informacija koje će dobiti od sigurnosno-obavještajne agencije nepoćudne suce drže u šaci. Pa umjesto prihvaćanja ovakvih prijedloga zakona, smatram da je krajnje vrijeme da počnemo razmišljati o tome kako ćemo napraviti ozbiljne rekonstrukcije naših institucija i kako ćemo reformirati pravosuđe jednom kada HDZ maknemo s vlasti. A ta reforma pravosuđa trebala bi ići u pravcu jačanja sustava kontrole i provjera imovinskih kartica i promjena u sastavu Državnog sudbenog i Državno odvjetničkog vijeća, u čijem članstvu više ne bi smjelo biti mjesta za po dva člana iz redova saborskih zastupnika, a članove tih tijela trebalo bi profesionalizirati u njihovom radu kako bi njihov rad i provođenje postupaka moglo dati odgovarajuće rezultate. Hvala.